Vlada Zorana Milanovića među najneučinkovitijim na čitavom svijetu, na visokom šestom mjestu, pokazuje to istraživanje švicarske neprofitne organizacije Svjetski ekonomski forum. U Vukovaru održan okrugli stol projekta unapređivanje investicijske klime i razvoj projekta privlačenja investicija na području Vukovarsko-srijemske županije, čime je označen završetak ovog projekta. U Vukovaru otpočeli radovi na rekonstrukciji obalo utvrde i obalnog pojasa rijeke Dunav. Krajem kolovoza na obnovljenim đakovačkim gradskim bazenima održat će se izbor za misi mistera Đakovštine. Prijave se zaprimaju do 15. kolovoza. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. Vlada Zorana Milanovića među najneučinkovitijima je na cijelom svijetu. Na visokom šestom mjestu pokazuje to istraživanje švicarske neprofitne organizacije Svjetski ekonomski forum. Najneučinkovitiju vladu prema ovom istraživanju ima Venezuela, a ispred Hrvatske su još samo Italija, Argentina, Libanon i Libija. U najgorih 10 na 10. mjestu ušla je i susjedna Srbija. Najučinkovitiju vladu na svijetu, tvrdi Svjetski ekonomski forum, ima Katar, a među najboljima su još Singapur, Finska, Hong Kong, Ujedinjeni Arapski Emirati, Novi Zeland, Ruanda, Malezija, Švicarska i Luksemburg. U ovom ispitivanju, koje se provodi u sklopu globalnog izvještaja o kompetitivnosti, istraživala se efikasnost nacionalnih vlada u 144 svjetske države. Na dnu liste su vlade koje, kako objašnjava Svjetski ekonomski forum, na svojim internetskim stranicama neodgovorno raspolažu javnim financijama, građane opterećuju prevelikim brojem regulacija i ne vode transparentnu politiku. A s ovakvim rezultatima istraživanja vjerojatno bi se složio i Vukovarsko-srijemski župan, koji je na današnjoj koordinaciji župana, gradonačelnika i načelnika upozorio na centralizaciju koju, smatra Božo Galić, usporava razvoj. Poticanje energetske učinkovitosti i korištenje obnovljivih izvora energije, za čiju su provedbu raspisani i javni pozivi, to od strane Ministarstva gospodarstva i Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, jedna od tema koordinacije. To su projekti vrijednosti od 4,5 milijuna kuna, gdje naša županija može povući sredstva u najvećem iznosu 200.000 kuna za javne ustanove, za učinkovitu ravnu rasvjetu, za LED rasvjetu i za sve vrste, znači, kapaciteta gdje se izmjena fosilnih goriva pretvara u obnovljive izvore energije. Natječaj je aktualan, stoga je bitna ažurnost gradonačelnika i načelnika u kreiranju aplikacije i izrade projektne dokumentacije preko koje bi za lokalnu zajednicu mogli povući ponuđena sredstva. A kad je riječ o povlačenju sredstava, čini se da baš i ne ide sve kao po loju. Vukovarsko-srijemska županija ima prijavljenih 46 projekata i to u okviru programa održivog razvoja lokalne zajednice Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. No odobreno je tek 10 projekata ukupne vrijednosti 3 milijuna kuna. Na takvu odluku pismena reakcija neće izostati. Znači, da za 46 projekata su te jedinice lokalne samouprave, naši gradonačelnici i načelnici spremili projektnu dokumentaciju, osigurali tehničku dokumentaciju koja je ograničenog roka trajanja. I evidentno je da ministarstvo nije osiguralo sredstva za te potrebe i sada su naše jedinice lokalne samouprave u poziciji da njima ističe tehnička dokumentacija, to je da će morati izrađivati novu, što su dodatna financijska sredstva i komplikacija cijele stvari. A da se svake godine odradi posla i više nego što treba, te da nakon svega odrađenog nema rezultata, ne sviđa se ni prvom čovjeku županije. Međutim, šteka i ne ide raspisivanje natječaja brzinu kako treba u strane ministarstva i ne ide, ne odobravaju se projekte. S druge strane imate da se ne koriste dovoljno financijske sredstva europskih fondova. To je raskorak, a to je jedna loša centralizacija i loša suradnja ministarstva zajedno sa lokalnom zajednicom. Decentralizacijom, prema županu Boži Galiću, stvari bi bile riješene. Okruglim stolom završen je projekt unapređivanje investicijske klime i razvoj projekata privlačenja investicija na području Vukovarsko-srijemske županije u okviru programa Poduzetnički impuls za 2014. godinu. Riječ je o projektu pokrenutom u studenom prošle godine, a kojega je sa 75% sredstava, točnije 138.500 kuna, financiralo Ministarstvo poduzetništva i obrta, dok je preostalih 46.000 kuna osigurala Agencija za razvoj Vukovarsko-srijemske
Srijemske županije Hrast kao nositelj projekta. Jačanje svijesti o potrebi privlačenja ulagača na području najistočnije županije te izrada kataloga investicijskih mogućnosti s pregledom poduzetničkih zona na području Vukovarsko-srijemske županije dva su specifična cilja, dok je opći pak poticanje gospodarskog rasta i konkurentnosti Republike Hrvatske kroz priljev domaćih i stranih investicija. Jedna od bitnih stavki ovog projekta nam je i izrada investicijskog kataloga gdje smo prikupili sve projekte poduzetničke i projekte jedinica lokalne samouprave, obradili ih i koje ćemo prezentirati stranim ulagačima. U okviru projekta nastaće i nova web stranica na više jezika kako bi se olakšao pristup stranim investitorima, istaknuto je na okruglom stolu. Kada se objedine sve aktivnosti iz projekta, zaključeno je da nepostojanjem zajedničke snage svih sustava ne može doći do velikih rezultata, tvrdi Rimac, a umreženosti svih brine Ministarstvo poduzetništva i obrta i to kroz poticajne mjere kao i kroz potrebe koje zahtijevaju strani investitori, ovoga puta s naglaskom na Vukovarsko-srijemsku županiju. Kada se gleda međunarodna iskustva, jedan veliki broj novih investicija dolazi uvijek od onih zadovoljnih već postojećih ulagača, pa s obzirom da je u Vukovarsko-srijemskoj županiji ima već nekih projekata što talijanskih, što nekih drugih inozemnih ulagača, također je potrebno i da se njima stalno pruža kontinuirana podrška i prati njihov rad kako bi se možda i odlučili na daljnje širenje njihove proizvodnje. Za daljnje širenje potreban je svakako pregled terena, posebice terena atraktivnosti, ali i strategije razvoja, koja čini se ne postoji na našem nacionalnom prostoru, istaknuto je. Sigurno je jedna stvar. Najveći investitori idu u najbogatije zemlje. Male i siromašne zemlje koje nemaju domaće tržište, koje je atraktivno, koje imaju naravno i ograničene resurse, one nisu toliko atraktivne. Znači, mi moramo tražiti neki svoj proizvod u kojem smo mi jaki i dobri. Mjesto jeftinoga rada ne smijemo postati, nego trebamo stvoriti zajedničku ideju, kaže Repač, i ističe slabost u dijelu jačanja svijesti o napređenju investicijske klime, a sve zbog nepostojanja ili nezaživljenih strategija razvoja po kojima bi se rukovodile županije i županijske razvojne agencije. Hrvatska mora imati svoju strategiju razvoja. Kako županije, kako općine, kako gradovi moraju imati svoju strategiju razvoja, tako mora imati Hrvatska. Znači, mi točno moramo znati što ćemo mi i u gradu Vukovaru i u našu županiju i općinama i gradovima za godinu, za dvije, za tri, za pet, što nam je cilj. Isto to tako treba napraviti Republika Hrvatska. Ovom prilikom istaknuti su i projekti vrijednosti 230 milijuna eura te 40 milijuna kuna za projekte koji su u provedbi na županijskoj razini. Okruglim stolom završeni projekt pokrenut je u studenom prošle godine, a sa 75% sredstava, točnije 138.500 kuna, financiralo ga je Ministarstvo poduzetništva i obrta, dok je preostalih 46.000 kuna osigurala Agencija za razvoj Vukovarsko-srijemske županije Hrast kao nositelj projekta. U Vukovaru je svečano obilježen početak radova na obalu utvrdi i obalnom pojasu rijeke Dunav dužine 2 km i to od ušća rijeke Vuke u Dunav do luke Vukovar. Riječ je o investiciji vrijednoj nešto više od 15 milijuna kuna, a koju financiraju Hrvatske vode. U ovoj rekonstrukciji Vukovarci će dobiti šetnicu i biciklističku stazu i to koncem iduće 2016. godine za kada je planiran završetak radova. Ono što grad Osijek ima već duže vrijeme, to isto dobit će i Vukovar. Na desnoj strani Dunava započela rekonstrukcija obalo utvrde i obalnog pojasa rijeke Dunav u dužinu od 2 km, sve od ušća rijeke Vuke u Dunav do luke Vukovar. Vrijednost ovih radova bit će 15 milijuna 450 tisuća kuna. Planirani rok završetka radova je kraj sljedeće godine. Motiv rekonstrukcije, dotrajala obalo utvrde rađena 70. godina prošlog stoljeća, koja izbog pretrpljenih šteta u Domovinskom ratu više ne zadovoljava hidrotehničke uvjete. Dobit će, znači, grad Vukovar jedan sasvim novi sadržaj, novu šetnicu koja će biti to u punom smislu riječi šetnica, znači svojom širinom, svojim uvjetima će zadovoljavati i trkače, i šetače, i naše sugrađane koji vole rolati. Gdje grad Vukovar sudjeluje u izradu projekta dokumentacije za javnu rasvjetu i izgradnju javne rasvjete, kao i komunalno opremanje same šetnice. Ovom prilikom bih htio najaviti i skorašnji početak radova na sanaciju obale utvrde rijeke Vuke vrijednosti 6 milijuna kuna, kao i početak radova na sanaciji otoka Športova vrijednosti 19 milijuna kuna. A da su to veliki investicijski radovi, potvrđuju i iz Hrvatskih voda.
Ovo je svojevrsan početak Vukovarske trilogije što se tiče hrvatskih voda, jer mi ćemo u ovoj godini otvoriti dva jednako vrijedna pa i vrijednija gradilišta, dva nova objekta. Dakle, rekonstruirat ćemo otok Sportova sa obalnim zidićem i sa šetnicom i radit ćemo uređenje Vuke u Vukovaru. Svi ti projekti zbrojeno su financijski iskazano teški, pod navodnicima 80 milijuna kuna. Stanovnici grada Vukovara imaju razloga za zadovoljstvo u smislu poboljšanja komunalne infrastrukture. Razlog, početak vodne trilogije u gradu Vukovaru zajedno s velikim projektom poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture, u čiji su realizaciju uključene tri susjedne općine, Bogdanovci, Borovo i Trpinja, poručeno je. Nakon gotovo desetljeća i pol stanke, krajem kolovoza na obnovljenim đakovačkim gradskim bazenima bit će održan izbor za mis i mistera Đakovštine. I ove će ih godine organizirati đakovački fotograf Zlatko Mesić, ove godine u suradnji s gradskom tvrtkom Univerzal. Očekuje se sudjelovanje 15 djevojaka i mladića, a za najuspješnije organizator je predvidio primamljive nagrade. Sve je najavljeno danas na đakovačkim bazenima. Ovogodišnji izbor za mis i mistera Đakovštine bit će održan u subotu 22. kolovoza. Posljednji put sličan događaj održan je početkom milenija, još tamo 2001. godine. I tada i sada organizator je isti, Zlatko Mesić, đakovački fotograf koji smatra kako će događaj poput kolovoškog obogatiti sadržaj đakovačkog ljeta kao i turističku ponudu grada. Zato što je to izuzetno atraktivna manifestacija na vrlo visokom nivou, koja, evo, nakon 15 godina opet dobiva svoju težinu i svoj puni sjaj. Đakovačku reviju ljepote upotpunit će i glazbeno-scenski nastup Lane Jurčević i njezina pratećeg benda te plesne skupine, a očekuje se i predstavljanje odnedavno vrlo popularne đakovačke pjevačice u usponu Ive Ćurić. I to će biti magnet za Đakovčane, kao i njihove goste koji će se te subote zateći u Đakovu. Posebnost samog tog događaja je što će biti pozornica na vodi i ovog puta pozivamo sve natjecateljice i natjecatelje da se prijave ovdje na izbor za mis koje u suradnju sa đakovačkim fotografom gospodinom Zlatkom Mesićem se organizira ovdje na đakovačkom bazenu. Fond nagrada je primamljiva, a glavna nagrada namijenjena pobjednicima jest automobil na korištenje punih godinu dana. Također, organizator je u pregovorima s direkcijom izbora za mis Hrvatske u svezi izravnog plasmana pobjednice đakovačkog izbora na sljedeći izbor za mis Hrvatske. Ovaj događaj dio je i turističke ponude grada Đakova, koja će i u mjesecu kolovozu biti sadržajna. Biće razne modne revije, kako za djevojke, tako i za dečke. Vrlo atraktivan program, čak planiramo napraviti i bal na vodi, nešto tipa Esther Williams, pošto se na bazenu održava znači, natjecanje, tako da bi Đakovo, Slavonija, čak i cijela Hrvatska znači, uživala u jednom potpunom spektaklu. U kojem će, predviđa organizator, nastupiti 15 djevojaka i isto toliko mladića. Svi misle da je puno teže djevojkama se prijaviti za izbor za mis, međutim, dečki su malo stidljiviji, pa je tu malo veći problem. Prijave za sudjelovanje na ovogodišnjem izboru za mis i mistera Đakova zaprimaju se do 15. kolovoza i to na mail ili mobitel. Općine Tompojevci i Lovas su ostvarile potporu za dramske radionice u okviru UNICEF-ovog projekta Za bolji početak, koji je dio obuhvatnog programa i akcije pod nazivom Igre za naše boje, naša zajednica za najmlađe, čiji je cilj da svako dijete u zajednici dobije priliku ispuniti svoje potencijale i životne snove. U okviru aktivnosti koje Ured UNICEF-a u Hrvatskoj provodi za poticanje ranog razvoja djece i poticajnog roditeljstva, uspostavljena je suradnja splitske udruge MI, koja je u tri hrvatske županije provela istraživanje o tome kakvo je stanje s uslugama za rani razvoj djece predškolske dobi. U okviru tog svojevrsnog mapiranja dodatna suradnja uspostavljena je i s volonterskim centrom u Osijeku, koji je bio svojevrsni link do udruga s područja općine Tompojevci. Tako smo uspostavili suradnju sa udrugom Luč, koja je ovdje na području Tompojevaca u suradnji sa općinom pokrenula inicijativu da se dodatno razvije usluga za svojevrsni neformalni predškolski odgoj.
Općina Tompojevci dakle nije slučajno odabrana kao aktivni sudionik, odnosno svojevrsni partner u ovom ljetnom projektu. Tako da je općina isto tu prije, možda i više od 2 godine, je uključila se davajući podatke, sudjelujući zapravo u njihovom istraživanju, jer su oni prepoznali da ova općina ima potencijal i ima potrebu. Na njihov poziv gdje su prepoznali ono kvalitetan rad, su zapravo rekli ono dajte da vidimo ono kako možemo pomoći. Iz te suradnje nastala su tako 2 projekta. Jedan se odnosi na organizaciju programa predškole koji će biti proveden do 31. kolovoza, a u drugom će u praksi zaživjeti suradnja s općinom Lovas. On će biti proveden zajednički, radit će se na jednoj velikoj zajedničkoj dramskoj predstavi gdje ćemo probati uključiti što veći broj djece, tako da pokažemo zapravo da možemo i mi stvoriti neke velike poduhvate. U ovom velikom glumačko-plesno-pjevačkom poduhvatu sudjelovat će 30 djece iz svih 5 naselja koje obuhvaća općina Tompojevci te 2 naselja iz općine Lovas. I s ovom pričom stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Poštovani gledatelji, ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost. Do sutra. Doviđenja.